stigli smo tu na mjesto gdje krećemo, parkirali smo se i današnji cilj je, znači, Gornja Selnica, vrh Mrzljak, Židovina, nekakve ruševine, Vidikovac Sova i posljednje je vrh Gradinovec i povratak. Znači ovdje iznad Gornje Selnice idemo i u još jednu šetnju Ivanjšticu. Vidite kakvi je pogled ovdje s nizine. Dobro, malo nam je, malo zrak nije baš najčišći, ali inače spektakularni pogled, vidite. Evo, da vidite iza mene i sve okolo, ovdje smo se parkirali. Ima super mjesto za parkiranje, kraj nekog ovog postrojenja, vjerojatno za vodu ili tako nešto. Evo, tu su i gdje ljudi rade. Iza nas je Ivanjščica, tako da tu se šume ruše, drva i tako. Drvni biznis. Evo, pa sada vidimo Komutrutu, nadam se da ćete nešto vidjeti, pa krećemo ovuda gore po putu. Evo ga ruta, nadam se da se bar nešto vidi. Gornja Selnica, Mrzljak, Židovina, Sova, Gradinovec. Evo ga, navigation, znači krećemo. Malo smo, vidite, prošli dalje nego smo planirali, ali da, ima dosta toga za hodati. Evo ga. Pa sad vidimo se kod prve zanimljivosti. Ovakvim šumskim putem dolazimo do velikog uspona. Evo ovdje vam je stvarno veliki uspon. Sad ćete vidjeti. Evo ga, vidite to. Sad se tu gore moramo popeti. Gotovo ko alpinistička staza. A nije, ali. Može se, ali. Evo ga. Znači, penjamo se prema vrhu Mrzljak. Pogleda baš i nemamo nešto malo kroz drveće, ali nije to to. Pa idemo dalje. I dalje se penjamo. I ovdje sam vam htio pokazati. Naišli smo na jednu veliku, veliku, veliku usjeklinu. Koliko je potrebno vremena da tolika usjeklina nastane od protoka vode. Pa nastavljamo dalje prema vrhu Mrzljak. Nalazimo se ispod vrha Mrzljak. Tu je hranilica za životinje, vidite kukuruz. Lovačka čeka. Ili promatračnica. I ono što sam vam najviše htio pokazati, vrh je kao da nije odavde. Sad ćete vidjeti kako izgleda. Sve okolo je zeleno, trava, šuma, zemlja. A vrh Mrzljak je kao da je neko ubacio hrpu kamenja ovdje na sam vrh. Evo ga, vidite ga. Znači, piramida od kamena, sam vrh Mrzljak. I dolje imamo liniju oštru gdje se kamenje završava i počinje zemlja. Znači ovaj sam vrh kao da ne pripada ovdje. Baš zanimljivo. Sad ćemo se probati nekako uspeti do gore po ovom kamenju, pa da vidimo kako gore na samom vrhu izgleda. I evo nas, stigli smo na vrh Mrzljak. Mislim da je ime dobio kao Mrzljak, mrzli vrh, po hladnoći. Iako nije hladno, dosta je toplo ovdje i sunce i sve. Tako da možda je i zbog bijelog kamenja ovo što sam vam pokazao, pa možda na led asocije. Sam vrh je poprilično lijep, zarasao je šumom, ali niskim raslinjem. Ali je poprilično lijep, šteta što nema nikakve oznake da smo na vrhu, nema nikakvih obilježja šteta, jer baš trebalo bi ga posjećivati. Staze su tako, ali evo vidite, poprilično lijep vrh. Sad ću vam pokazati rutu gdje se točno nalazimo, ako ćemo uspjeti išta vidjeti, obično nam sunce smeta. Evo ga, ovako ovdje ćemo staviti kameru. Tako. Pa ću vam pokazati rutu.
Evo, nadam se da vidite. Tu smo, ovdje na priručkama, ovo mobitel. Evo ga. I vidite ovu crvenu točku. Mrzljak. Evo, točno piše. Nema staze, pa smo išli malo napamet, ali došli smo točno do ove točke mrzljak. 748 metara. Sad sljedeći cilj će nam biti Židovina, pa Vidikovac Sova, pa Gradinovec. Evo. Još ću vam pokušati pokazati panoramu. Vidjet ćemo ako je negdje malo niže raslinje, tu ćemo probati snimiti cijeli krug panoramu. Pa idemo dalje. Evo ga. Ovo vam je znači vrh Mrzljak na Ivanščici. Sad ću vam pokazati panoramu. Evo samo da vidite, popio sam se na drvo da se bolje vidi. Evo gdje se nalazim na drvu. Pa sad ću vam pokazati panoramu. Evo. Nadam se da će vrijediti penjenja, da će biti dobra panorama. Pogled na Ivanščicu. Pogled na Zagorje. Medvednicu. I na istočni dio Ivanščice. Evo ga, pa sad spustimo se s drva i idemo dalje. Ovdje na putu do ruševina Židovine dolazimo do neke kuće kolibe u šumi. Vidite, lijepo je uređena, obojana. Pa ćemo vidjeti ima li kakvi natpis, o čemu se radi. Zajček. Natpis na drvu Zajček. Eto. Sve metalnim vratima i prozorima zatvoreno. Drvene stolice. Izgleda kao nečija vikendica. Mislim da nije to. Nije to nikakvi planinarski dom. O, vidite, visi bove. Gledajte kak su lijepe. To izgleda da nije planinarski dom. Niti tako nešto, nego... A baš je nečija kuća. A sad idemo dalje. Prema Židovini. Da vidimo gdje trebamo ići. Samo ravno. Ravno, znači malo se penjamo pa desno. Evo ga. Pa vidimo se kod, ako ne prije, kod tih ruševina Židovine. Tu smo i kod znaka. Imamo lijevo vrh Ivanščice, desno Židovina. 20 minuta. BPP. Ne znam što to znači. Evo ga, idemo vuda. E, tek sad ovdje možete vidjeti koliko je to visibaba. Toliko još niste vidjeli. Evo ga, pa idemo dalje do ruševina Židovine. Ovdje nešto malo prije Židovine nalazimo na stolice. I čini se da je ovo u kamenu roštilje. Ja sam mislio šta je to, neki spomenik ili nešto, ali čini se da je roštilj. I to ima ovu kamenu rešetku. Vidite, kamena rešetka, na njoj se vjerojatno peče meso. To je malo ovdje prije Židovine. Pa sad nastavljamo dalje prema Židovini. Evo nas ispod Židovine. Vidite kamenje, ovdje gore se sad negdje moramo popeti. Evo negdje tu gore. Vjerojatno na vrhu su ti ostaci ruševine, sve je puno kamenje. Evo. Nadam se da vam se sviđa ovakav
stil snimanja uživo. Ja vam sve pričam kao da smo nas dvoje, ti i ja ovdje. I sad idemo, penjemo se ovdje prema Židovini, pa dođemo gore pa razgledavamo, ovdje su zidovi, ovdje su ruševine, poprilično dobro očuvano. Ili na primjer priča, vidite ovaj uspon, ha, kako ti se čini, jel ti hladno, a nije, grijete ovaj uspon, znači kako se osjećaš, vruće i naporno. To vam je, ovo su vam takve snimke, znači ko da nas dvoje zajedno ovdje se penjimo do Židovine. Evo, pazi kuda staješ. Ovo nije pristup ko HRT koji dođe s ekipom, kamerama, pa imate samo scene, lijevo, desno, horizontalne snimke i sa strane Miljenko Kokot ili neko priča. Ovdje su u 12. stoljeću živjeli stari Hrvati kada su se penjali na... Ovo vam je live, uživo, vidite, evo, stali smo na granu. Kao da ste sa mnom. Zadišemo se. To se isto događa kod uspona i tako. Sunce malo dođe, malo nestane. Evo ga, sve smo bliže. Pa sad vidjet ćemo gori šta sve ima, zajedno ćemo istražiti. I tu smo kod Židovine. Evo nas, stigli smo. Ovdje je neka kao kuća ili utvrda ili nešto, ukop nekakvi, vidite, kao sve okolo zidovi, tu je valjda bila neka prostorija ili nešto. Evo ga, i na samom najdaljem dijelu se nalazi neki krug, evo, mjesto za odmor, ovdje sve ovako ravno. Jedino imamo i pogled, istini za volju, kroz šumu i kroz drveće, ali ima neki pogled. Evo, ovdje je navodno žig. A, ovdje je na kamenu valje. Evo da pogledamo gdje je, ako ima neko od vas da skuplja. Evo ga ovdje. Ovdje je žig, Židovina. KT3, BPP, Belečki planinarski put, možda to znači. Ima ovdje i kutija. BPP, KT3, Židovina, 692 metra. I još ovdje imamo, da vidite ako će se šta vidjeti, pogled kroz šumu, kroz drveće. I ovdje unutra ja ovako uživo vidim dosta dobro, ne znam za vas. Vide se ruševine Milengrada. Znači ono dolje su ruševine Milengrada. Iznad Grtovca. A ovaj tu veliki uspon, ovdje gore, mislim da je to naš posljednji cilj, Gradinovec. To je taj vrh. Znači sad imamo još Vidikovac Sova, negdje ovdje dolje lijevo. I na tom vrhu Gradinovec. I onda se vraćamo dolje do gornje Selnice. Evo ga. Da vidimo otprilike gdje se nalazimo. Na komut navigaciji. Opet ako će se šta vidjeti. Evo ga, tu smo. Točka 2, tu smo, hop, Židovina, da malo još udaljemo, možda će se tak bolje vidjeti, Židovina. Sljedeće nam je 3 Sova i 4 Gradinovec. A opet nema puta do vrha, morat ćemo se probijati pokraj drveća i onda se ovuda bolje vraćamo. Evo ga, pa idemo dalje, pa za sad tako, mrzljak je bio dosta naporan, onaj završni dio po kamenju gore treba paziti dok se hoda,
Ovo drugo vam je lagano, tu do Židovine vam je šetnja, poprilično lagano, možemo opet. I sad idemo do Vidikovca da vidimo, trebalo bi biti pogled ovdje na istočni dio Zagorja i onda Gradinovec. Pa idemo dalje, vraćamo se od Židovine. Evo, morali smo još jednom zastati jer ovdje je stvarno predivan pogled na Židovinu. Pa idemo dalje, samo da vidite. Pronašli smo i planinski potok. Nadam se da čujete kako žubori. I da vidite kako to lijepo izgleda. Ovo je tečište. Ovdje je neka srušćina. Jela, pa ne možemo vidjeti cijeli potočić. Ili smrek. Gore otkud dolazi. Možda čak tu i izvire. Vidite. I sad smo već gotovo kod Vidikovca Sova. Znači sljedeća destinacija Vidikovac. Ako to uopće je Vidikovac, nekad znamo doći pa šuma, ne vidi se ništa i tako. Evo nas kod Vidikovca Sova. Ovo bi trebao biti najbolji pogled cijelog puta. Dosta jak vjetar puše, nadam se da ćete me čuti. Ali evo imamo pogled na istočno Zagorje, kao što smo i pretpostavili. Vidite, ispod nas je samo šuma. Prva naselja, dolje smo mi vjerojatno stigli iz Selnice, prek su dolje negdje. Lijevo vidim, uopće ne znam koje su ono planine, možda Kalnik ili nešto tako. A ispred nas su istočni obronci Medvednice čak. I desno se malo vidi. Ne znam koliko vi to na kameri vidite, ali malo se vidi odašiljač na Sljemenu, iako je u magli. A ovdje moram vam pokazati gdje smo bili, evo ga. Imamo gotovo pa savršeni pogled na Židovinu. Vidite kolika je to piramidalna stijena. Po ovoj strani se sigurno ne bi mogli gore popeti. Kogod se je tu sakrivao, mislim da je bio zaštićen. Gore na Židovini. I sad još nam preostaje samo Gradinovec. Mislim da je to, kao što sam rekao, ovaj gore vrh. Znači još posljednje odredište. Sova ko sova. Ima lijep pogled, ali samo na jednu stranu. Nemamo lijevo, desno. Dobro, imamo ove vrhove, ali nemamo panoramu u daljinu. Ali evo, pronašli smo i Vidikovac Sova. Pa idemo sad do Gradinovca. Išli smo i na oznake, vidite izvor, desno, vrh, lijevo. Izvor nam nije bio u planu i dosta veliki uspon, ali idemo pogledati. 100 metara piše kao izvor ovdje negdje gore. Pa idemo vidjeti o čemu se radi i da vidite. I vi kao i ja kako to izgleda i šta se radi na tom izvoru. Evo nas kod izvora. I ona oznaka vrh. Nije u biti za vrh ovoga Gradinovec do kojeg mi idemo, nego oznaka označava vrh Ivanjščice. Tako da na dobrom smo putu. Vidite, iz plastične cijevi izvire voda. Evo ga. Vjerojatno i pitka, može se piti i tako. Ispod Gradinovca. A ovdje gore je i sam vrh. Bari mi se tako čini, tako da sve smo bliže. Posljednjem našem cilju. Ovdje imamo i kupice i stolove. Znači ljudi dođu i ovdje se sjede kod izvora, odmaraju.
možda čak kad idu na Ivanjščicu ovim putem, pa onda se tu stane kod izvora. Jer ovdje gore se čini se da je vrh Ivanjščice tu gore. Evo ga, pa sad sljedeći cilj, posljednji, ovdje gore negdje vrh Gradinovec. Imamo ručak, banana i grožđice. Pa malo ćemo odmoriti prije ovog posljednjeg uspona do Gradinovca. Obišli smo već vrh, ruševine, Vidikovac i još imamo jedan vrh, pa povratak. Tako da treba nam malo energije. Sunce je tako. Polako zalazi. 3 su sata. Još taman stignemo Gradinovec i spuštamo se. Nalazimo se točno ispod vrha Gradinovec. Evo još ovaj uspon gore. Pa, dosta veliki, ali posljednji. I da vidimo kako to gore izgleda. Ne očekujem ništa posebno, vjerojatno šuma. Ali jedan od vrhova na Ivanjščici. Evo ga, pa da vidimo. Da, i evo nas posljednji cilj, vrh Gradinovec. Stigli smo. Nije baš neki pogled. Izgleda da ne dolazi puno ljudi ovdje. Također. Ali evo ga. Tu smo na vrhu, koji je obrasao raslinjem. Evo, stigli smo ovom stazicom tamo. Nadam se da se bar nešto vidi. Pokušat ću vam snimiti panoramu, iako ne znam koliko će biti dobra. Jer, ha, vidite, sve je drveće okolo. I to sitno. Sitno raslinje, tamo onda ne možemo vidjeti, a nije visoko, nije veliko. Evo da vidimo i rutu. Kako će se šta vidjeti. Gradinovac. Da ovako pokušam. Vidite, nema niti označenog puta do gore. Nego smo improvizirali od 4 do ove crvene točke. Vidite. Išli smo ovako. Evo. To bi bila ruta i sada vidimo panoramu i onda će biti povratak. Panorama! To je znači bila panorama, a ne znam koliko će se vidjeti, vjerojatno jedna od loših panorama koje smo snimili. Ali evo, to je to. Vidite, tu smo na, znači, na vrhu Gradinovec. I sad se ovuda tamo vraćamo, spuštamo dolje. A naš konačni cilj je, evo, preko ovdje dolje. Ovdje dolje moramo doći. Tamo negdje dolje. Nema veze, to je to. Sve smo obišli, pa evo ga, vraćamo se. Evo nas na Gradinovečkoj livadi. Vidite, tu je dosta trava zarasla. Jako je mali utjecaj ljudi. Znači, ovdje možemo čak vidjeti prirodu poprilično očuvanu i u prirodnom stanju. Vidimo od divljih svinja i jelena tragove. Pa vidimo srušeno drveće od vjetra samo, nema puno rušenja. Vidio sam jedan ili dva knječka, znači ostatka od drva, ali nema puno. Baš je očuvan, trava visoka. Znači, tu kod Gradinovca izgleda jako rijetko neko uopće dođe. Kad nema baš ni staza, ni oznaka, dosta je veliki uspon, nema pogleda, gore, s Gradinovca i tako. Evo,
Pa sad idemo dalje prema dolje, sad imamo ovdje jedno veliko spuštanje i onda još jedno veliko. Imamo puno spuštanja sad. Pa idemo dalje. Spuštamo se uz isti onaj planinski potok koji smo već vidjeli i postaje sve veći ovdje kako smo sve niže, tako je potok sve veći. Vidite kako se lijepo voda prolijeva. Čini se da ćemo se još jedno vrijeme spuštati uz potok. To je to, evo ga, vratili smo se do gornje Selnice, ovdje gdje smo parkirali, evo vidite, tu smo se parkirali, evo sad ćemo zaustaviti rutu, bolji je pogled nego dok smo išli, evo vidi se, Medvednica, Sljeme, sve se vidi. Sad ćemo zaustaviti navigaciju. Ha, ne vjerujem da će se išta vidjeti, ali evo, evo ga da vidite. To je znači ruta gdje se nalazimo. Sad zaustavimo. Finish and save. Hiking, yes. Da vidimo. 1,46 sati vrijeme hoda, 8,64 km, 4,9 km na sat. Evo profil uspona, 400 metara gore i 400 metara dolje. Evo. Ako vam je video bio dobar, koristan, zanimljiv, kliknite like, pretplatite se, pogledajte još mojih videa s planinarenja, pogotovo imamo serijal Svi hrvatski vrhovi, znači pogotovo taj serijal pogledajte, pratite. Cilj nam je obići sve vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice, za sad sam obišao 33, čim počne malo lišće zeleno na drveću, dok bude lijepi ugođaj, malo toplije, odmah nastavljamo dalje. Sezonu drugu. Evo, i to bi bilo to. Kao što sam rekao, lajkajte, pretplatite se, komentirajte ako ste i vi odavde, pa ako ste obišli ovu rutu, baš me zanima ima li ko da je isto ovo obišao. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!